Bon Israël, bon Israël, vivo, apres Jesus, apres Jesus, vive. Sto bon sincero, gai passas am liber. Sto bon sincero, gai passas am liber. Bon Israël, bon Israël, vivo, apres Jesus, apres Jesus, vive. Bogu, draga moja, zacetiri zime. Z Bogu, draga moja, zacetiri zime. Bon Israël, bon Israël, vivo, apres Jesus, apres Jesus, vive. Io peccu serra ti da presenia mine, io peccu serra ti da presenia mine. Dobar večer, dragi gledatelji. Našu večerašnju emisiju započeli smo snimkom prvoga bisa sa prve večeri prošlogodišnje Aklapele. Razlog za to je, danas je upravo završila trešla Aklapela, trećim koncertom u crkvi Svetog Dominika, u Dominikanskoj crkvi, sa sakralnim napjevima. A naš večerašnji gost je gospodin Joško Čaleta, umjetnički voditelj Aklapele. Joško, dobar večer. Dobar večer. Joško Čaleta je muzikolog. Etnomuzikolog, ali i doktor znanosti iz etnomuzikologije. Pa kako to izgleda, Joško, biti doktor od muzike, od glazbe? Pa, to rijetko ističe, ali eto, ipak kažu ljudi da je to neko veliko priznanje, pa ja mu se veselim. Ali biti doktor muzike je i velika odgovornost. Dakle, davati ljudima savjete šta njihova, ta lokalna tradicija, baština znači je veliki, u biti jedan odgovorni, za mene veliki zahtjev, jer puno puta nailazi na lijepe, krasne primjere koje moraš istaknuti. A ima i onih koji nisu baš zaistači, jer ljudi ne znaju kako ih na lijepi način prikazati, kako ih na lijepi način drugome ponijeti. Ono što mi radimo upravo na Aklapeli je da ono što danas u svijetu svijet poznaje kao klapsko pjevanje, dižemo na jedan novi način, dižemo ga na jedan novi pijadestal, dajemo toj pjesmi na posebno mjesto. Mi smo se upoznali prije 3-4 godine, ili možda čak i 5, poznao nas je, odnosno spojio nas je naš Dubrovčanin u Zagrebu, gospodin Tonko Jović, za vrijeme naših nastojanja da nađemo umjetničkog voditelja ili čovjeka od umjetnosti, a kako bi zajedno ostvarili našu ideju o Aklapeli, o susretu ili festivalu, smotri najboljih klapskih, najboljih klapa, odnosno klapa koje najbolje pjevaju u to vrijeme. I eto, izgleda smo kliknuli i dogodila se već treća Aklapela. U međuvremenu je klapsko pjevanje upisano na listu UNESCO-ve svjetske baštine. Puno se toga izdogađalo. Dragi gledatelji, u ovoj emisiji ćemo prvenstveno govoriti o klapskom pjevanju kao fenomenu kojega očito generalno nedovoljno cijenimo, a cilj nam je da zbilja ostane, kao što je Joško rekao, na pijedestalu
naše kulturne baštine, jer to uistinu zaslužuje. Joško, ti si sudjelovao i u cijelom ovom postupku kandidiranja i provedbe kompliciranoj proceduri upisa na svjetsku baštinu. Vrlo kompliciran proces, kao i svi birokratski procesi i kod nas, a i u svijetu. Dakle, nije svijet ništa napredniji u tom smislu. Sve postoji, dakle, te svi stadiji u tom jednom pravnom procesu koji se moraju, dakle, zadovoljiti. Moja je bila uloga da kao, eto, nekakav poznavatelj tog glazbenog izričaja da precizno ispišem što bi to bilo klapsko pjevanje. I upravo jedna glavna njegova karakteristika je to, da je to a cappella pjevanje. A cappella pjevanje, višeglasno pjevanje, dakle polifono pjevanje koje je tipično za prostor šireg Mediterana, a mi, hvala Bogu, ulazimo u taj glazbeni krug. Jedna tradicija koja je kod nas počiva na tradiciji crkvenog pučkog pjevanja, opet zahvaljujući našoj toj slavnoj povijesti, ja bih je tako nazvao, jer imali smo priliku misliti i na svom jeziku, ne samo na latinskom, i tako su ti pjevači dobili priliku da se glazbeno izražavaju i van crkve, ali i u crkvi na sličan način. I svega toga skupa, dakle, generacije su prenosile tu tradiciju i modificirale je i pod utjecajima novih, dakle, novih glazbenih trendova su stvorili, dakle, jedan glazbeni izričaj koji mi znamo kao klapsko pjevanje. Ono što je možda važno istaknuti je jedan događaj iz 60. godina prošlog stoljeća, a to je pokretanje prvog festivala i danas meke tog klapskog pjevanja, dakle Omiškog festivala, koji je u biti i usmjerio mnoge ljude na ono što danas mi prepoznajemo kao klapsko pjevanje, ali i izrodio jedan velik broj genijalaca koji su se u tome, dakle, našli i koji su svojim, dakle, radom pokazali da je to glazbeno umijeće upravo i nama svojstveno, ali da je i svijetu moguće ga je prepoznati u svijetu. Evo, svijet ga je prepoznao. Ja bih još jedanput napomenuo, jer često možemo čuti ili pročitati greške. Nije klapa zaštićena i nije klapska pjesma zaštićena, nego upravo klapsko pjevanje. Tako je. Upravo to, dakle, ta sinergija, tako bih rekao, dakle, tih pjevača koji izvode taj određeni repertoar na određeni način, dakle, a cappella način. I tamo, i u tom, dakle, našem prijedlogu i u to piše da je to pjevanje u početku bila muška, isključivo muška tradicija, ali da u posljednje vrijeme, dakle, intenzivno postaje i muška i ženska tradicija i mješovita. Međutim, sve dok te skupine koje poznajemo pod imenom klape izvode taj repertoar o kojem govorimo, onda možemo govoriti o tom klapskom pjevanju. U svim drugim situacijama, dakle, radi se ili o pop glazbi, radi se o krasnim, kvalitetnim glazbama, ali nije to to. Da, neke naše vrlo popularne klape, odnosno njihovi predstavnici, javno je reču, mi pjevamo klapski ili klapsko pjevanje, ali pjevamo nekad i nešto što nije baš klapsko pjevanje, na način koji nije klapsko pjevanje. To je već neki šlager, neki odmak od klapskog pjevanja. Pa vidio, to je jedna opet normalna stvar. Evo, stavimo se u situaciju svakodnevnog života. Krenemo ujutro na posao, stanemo u auto, upalimo radio, šta čujemo? Čujemo instrumentalnu glazbu, temperiranu instrumentalnu glazbu, koja je oprilike na 3 minuta onako naštimana. Svaka ta pjesma traje negdje oko 3 minuta i vrti se. Dakle, nismo ni svjesni toga. Gdje se god okrenemo, takva nas vrsta glazbe bombardira. I normalno je da ovisimo polako o toj glazbi koja nam je na neki način nametnuta, ali tako da je slušati, recimo, a cappella nastup pjevača na nekoj večeri u turističkom objektu, mislim nemoguće. Da nemoguće, upravo da. Žamor je pokrije. Apsolutno. Mogu nekoliko pjesama eventualno otpivati klapskih i onda su klapa, a ovo drugo oni, dakle, to odrade komercijalno. Ljudi, danas sve više ljudi se ozbiljno bavi ovim poslom, dakle, žive od toga. Evo, mogu spomenuti zagrebački primjer. U Zagrebu postoje brojni klapski pjevači koji danas žive na način da pjevaju i na sprovodima, pjevaju na svadbama, pjevaju na raznim događajima. Dakle, oni su naručena glazba, kao što je nekad bila limena glazba ili tako. Ali, dakle, ljudi od toga žive i to je jednostavno, ja poštujem njihov rad, poštujem, dakle, njihove stremljenja da opstanu u današnjem svijetu, ali kad govorim opet o ovome, onda
velik broj tih pjevača su vješti, pravi meštri, majstori pivanja i onda oni su na klapski pjevači. Danas je ponovo Dominikanska crkva bila gotovo puna, odnosno prepuna. Nastupilo je 12 da. Klapa s ovogodišnja klapele. I spomenuo si malo prije da je to u stvari korijen. Ti napjevi su korijen tako je. Ovoga sad što mi mlađi, odnosno suvremenici, razumijemo kao klapsko pjevanje. Evo, na putu prema Dubrovniku, mogu reći, zaustavio sam se već ili prije u Lombardi. I danas me, teško me se glazbom ovako iznenaditi, ali eto, recimo, ta večer mi je bila iznenađenje, jer sam imao prilike baš među tim crkvenim pučkim pjevačima koji su me pozvali da čujem njihov repertoar, čuo sam prekrasnih tih starih napjeva koje mogu smjestiti u nekakva druga vremena i koje su, dakle, po svojoj glazbenoj strukturi jednostavniji. Dakle, i vidiš odmah da je neka ruka još malo dodala nešto ovog novog današnjeg, da napravi to našem današnjem uhu to slušljivije. Ali ona baza, osnova je bio taj koral, terca, prirodna terca koja je osnova klapskog pjevanja. Dakle, klapskog pjevanja po meni nema ga ako nema prave one terce da zazvoni, da zazunzi. I onda ovi glasovi koji su kasnije dolazili, prvi je pridodani glas je bas, dakle, koji je ispočetka bio paralelan kao i melodija, tako? A onda poslije jednostavno ti pjevači su neke formule usvajali u svojim uhom i znači neke osnovne funkcije tog tonaliteta u kojemu se ta pjesma pjeva. Bariton kao četvrti glas, srednji dodani, također ima svoju formulu. Opet je tipična i specifična za klapsko pjevanje. Ovo jako stručno zvuči. Pa zvuči stručno i zvuči kao nešto. Znaju li svi klapski pjevači ovo ovako ili to njima u uhu? Znaju. Današnja generacija klapskih pjevača, to je, ja bih nazvao, treća generacija. Ja kad pišem stručno, dakle, znanstveno, ako ćemo tako kazati, o klapama govorim o tri modela klapskog pjevanja. Prvi je taj pučki model klapskog pjevanja, koje je više spontano pjevanje. Dakle, to su neformalne skupine pjevača koje pivaju za svoj gust. Ono, baš uživaju svemu tome skupa, ali upravo pivaju na uvo, na način kako sam sad opisao. Dakle, ti glasovi terca petaje ovome prvom tenoru, taj šekondom u petaje, bariton ravna po sredini sa tom kvintom na kraju, koja je tipična, dakle, taj klapski akord, a bas doli ruje onu svoju notu. I to, ako govorimo o tradicijskim pjevanjima uopće, i kod Hrvata posebno, ovo je jedina biti situacija gdje su duboki muški glasovi ovako priznati. Ako pogledate naša brdska pjevanje, to sve skupa, uvijek je tu jedan čvrsti, visoki muški glas. Znači, dokle možeš visoko potegnuti, dokle si u snazi, dokle tvoj glas nosi. Kad ne možeš, stani. Kod klapskog pjevanja obrnuto, znači muški basi, profondi, ovaj slavenski glasovi koji su se s tim mediteranom stopili, jednostavno prave tu jednu prekrasnu harmoniju koja ima smisla. Drugi model bi bila ta festivalska klapa vezana uz Omiški festival i pravila sva vezana uz nju. I treća je moderna klapa, današnja klapa, dakle u kojoj je sinkopa prisutna i to se skupa. Ti mladi ljudi danas uče se slušajući stare snimke starih pivača, slušajući njihova iskustva i na osnovu toga oni, dakle, grade svoj današnji glazbeni imidž. A evo, jedan od dokaza tome je da je prošle godine na Omiškom festivalu pobijedila klapa Pigmentum iz Buzeta, iz Istre. Dakle, klapa koja se danas ravnopravno takmiči na Omiškom festivalu sa svim drugim klapama i s potpunim pravom je to i dobila. Imali smo je sinoć i na klapeli. Kad smo počeli, kad smo se upoznali, kad smo počeli pričati o festivalu kojemu nismo imali ni imen i tako dalje, onda si spomenuo bazene. Onda sam rekao, čemu ovaj govorim, ne idemo igrati vaterpolo, nego organizirati pjevački, odnosno glazbeni događaj. Ali sad, meni kao laiku, to postaje prepoznatljivo. Tako je. O čemu se tu radi? Dakle, Dubrovačko područje ima svoj specifičan način tog klapskog pjevanja. Koga je izgradio? I pjevači, izgradio ga i dijalekt ovog kraja, način kako se priča, ali i istaknuti obrađivači i voditelji klapa koji su, dakle, kroz ovih nekoliko generacija, dakle, taj zvuk
jednostavno oplemenili, ja bih ga tako nazvao, i doveli ga u tu izvedbenu fazu, jer s tom festivalskom klapom 60. godina prošlog stoljeća, osnovni cilj klape postaje, dakle, prezentiranje javno, pjevanje za publiku. Više nije to samo za svoj gust, više to nije samo pod prozorom mile svoje, nego za publiku. A publika je i zahtjevna i pjevaču je drago kad dobije dobar aplauz. Vidjeli smo evo danas kod Dominikanaca na kraju, kad smo svi skupa 12 klapa, kad je zapjevalo Zdravo djevo u jedan glas, kad se publika na noge digla, svima pjevačima su se oči zaiskrile. I to je u biti onaj moment za kojeg oni žive. I to je ono što treba svakako cijeniti u svemu tome skupa. I u ovom poslu selekcije, odnosno odabira klapa, stalno se vodiš tim principom da budu zastupljeni svi ovi bazeni, takozvani bazeni ili područja specifična po, na određeni način u klapskom pjevanju. Tako je, upravo to, imali smo prilike čuti taj srednje dalmatinski zvuk sa otoka Brača, sa otoka Korčule, sa Šolte, dakle nešto što ih sve skupa veže. Splitski način pivanja, koji je recimo različit od trogirskog ili kaštelanskog. Splitski način pivanja smo baš ove godine imali jedan krasan primjer, mlada klapa Mriža, momci koji su tokom ovih dana u Dubrovniku meni otpivali nekoliko pisama koje ja nisam imao prilike do sad čuti i samo mi je pitali, a ne znate ovu, a? Mladi momci od 20. godina, dakle, koji su svjesni sve svoje tradicije i koji idu tim putem, dakle, da je izvade, da je ponovo ljudima prikažu na jedan vrhunski način. Taj šoto vođe, splitski način pivanja je jedna posebna specifičnost. Šibenski zvuk, opet nova priča. Da, posebno. Tako. Svi Šibenčani znaju pjevati. Da. U doba kad sam studirao, to je bilo poznato da svi Šibenčani znaju pjevati, odnosno pivati. Da, ali opet kroz to pivanje i kroz te voditelje, spomenimo i Duška Šarca i Barbaču i Mikulićina, dakle neke od samo njih koji su radili na tim napjevima šibenskog kraja, jednostavno se iskristalizirao taj prepoznatljivi taj šibenski zvuk. Poslije je tamo krajem 70-ih, njemu su pridodane mandoline i danas svi znaju za šibensku baladu ili Maslina je neobrana. Prije nego neke čuvene napjeve poput Omili mi u selu djevojka, kako smo i čuli sinoć izvedbi klape Praska iz Postrane. Ono što mi eto, nastavimo prikazati kroz te bazene, možda je najbolje vidljivije na primjeru zadarskog bazena. Zadarski bazen, lani smo imali klapu Kaleta, za koju nisu baš puno ljudi čuli, a ovdje smo se mi naježili kad smo te mlade momke čuli i kad smo osjetili taj klapski duh. Ove godine također klapa Munita, njih pet robusnih glasova koji slažu harmoniju, kod ih je 40, ali na jedan lijepi, suptilan način, tražeći svoje uzore, recimo u trogirskom pjevanju, jer ovaj Hrvo je prvi, onako kad stisnete oči možete čuti moga pokojnog Vinka Cosu u njegovom glasu. Dakle, on tu, njemu traži ideal, ali opet njegovo zadarsko, dakle, podrijetlo ga veže sa nekim drugim, dakle, tim glazbenim izrazom koji će izroditi se jedan poseban specifičan zvuk. Da ne kažem primjere koje smo imali kod ženskog klapskog pjevanja, ono se kroz 20 posljednjih godina profiliralo u nešto prepoznatljivo. Naime, o čemu se radi? Ja među njima, tim ljudima koji se malo ozbiljnije s tim bavi, smo uvidjeli da žene ne mogu pjevati u istim intonacijama kao muški, onako. To škići, dakle, škići, nije prirodno. Da, nekad baš škići. Onda smo spustili te intonacije, spustili smo ih na način da smo njima stavili prirodni glas. U međuvremenu žene su počele dublje pjevati i tako da to sad harmonijski izvrsno, perfektno zvuči. Imali smo ovih par dana isto također prilike vidjeti vrhunske ženske klape poput Cesarica iz Zagreba koje su prije 20 godina dominirale i u posljednjih 20 godina dominiraju tim klapskom ženskom klapskom scenom. Lani tu je bio Dišpet, Čakulone, Neverin, Čuvite su bile sad ove godine. I lani su bile Čuvite. I onda bi istaknuo i klapu Drača iz Mostara koji smo ove godine doveli i napravili smo korak van granica. Postali smo međunarodni festival. Ha, tako je, tako je. Dakle, među našim pukom. Ali, evo, mogu spomenuti, prošle godine, možda je neko i od gledatelja imao prilike vidjeti, dakle, na Omišu se pojavila jedna klapa iz Samoe. Mladi momci koji studiraju na Novom Zelandu čuli su za klapsko pjevanje i pokušali su to usvojiti. Uspjelo im je.
Ja sam se s njima susreo po dolasku u Hrvatsku i oni su imali jednu turneju sa hrvatskom folklornom skupinom Kralj Tomislav iz Oklanda, iz Novog Zelanda. A oni su tamo, dakle, to naučili skupa s tim našim mladim ljudima koji žive, dakle, u Novom Zelandu, ali im se toliko svidjelo da su nastavili s tom tradicijom. Ovdje su na Omišu pjevali Projdem kroz pasike i normalno je publika poludila kad je vidjela te ljude neke druge, drugog dijela zemaljske planete koji sa radošću pjevaju tu klapsku pjesmu. Tako da, eto, ja se ne bih začudio kad možda u nekoj sljedećih godina na Klapeli imali neku klapu koja nije baš iz ovih bližih krajeva. Osim organizacije i rada na organizaciji A Cappella i rada, nazovimo to papirnatog, u znanosti, puno obilaziš i istražuješ. Da. To me, izvorne napoje. To me puno veseli. Upravo radi ja veliki projekt na području Zadarske nadbiskupije. Dakle, 60. godina prošlog stoljeća, opet to nekako razloga spominjem puno. Akademik Jerko Bezić, naša najveća ličnost, dakle etnomuzikolog, nažalost preminuli, je snimao crkveno pučko pjevanje. To je bilo tema njegovog doktorata, glagoljaško pučko pjevanje. Dakle, to je bilo pjevanje na tom staroslavenskom jeziku ili na šćavetu. I ja nekako idem danas njegovim tragom. 50 godina nakon njega pokušavam u tim mjestima naći što je od toga pjevanja ostalo. Dosta. Dosta. I te ljude nekako potičem da im ukažem da su oni jedini u biti koji to tako glazbuju na taj način i uvijek naiđe na plodno tlo. Ljudi vole, organiziramo nekakve nastupe za njih, koncerte, da ih predstavimo nekim drugim ljudima i to ih veseli. Dakle, to nisu pjevači, to su amateri, dakle, ljubitelji pjevanja, ali nositelji tradicije, nositelji stoljetne tradicije koja se, dakle, i na taj način se vidi veličina ovog naroda. Osim sakralnih napjeva, obrađuješ i ove, nazovimo, svjetovne, stare pjesme, da, kako bi ih nazvali, folklorne. Da, tradicijske pjesme. Da, i to za... Često se vidi obradio je čaleta. Da. Pa eto, upravo ta nekakva moja valjda komunikativnost i spremnost na suradnju, jer me taj posao veseli. Uvijek urodi plodom. Jedan od najznačajnijih, rekao bih, dakle, mojih suradnji je suradnja sa ansamblom Lado. Dakle, ansambl Lado i ja već surađujemo 12. godina. Rezultiralo je 2005. nagradom Orlando na igrama, nagradom na baroknim večerima u Varaždinu, 12-13 porina i tako dalje. Dakle, puno tih krasnih materijala, dosta toga je bilo iz duhovne te sfere, ali puno i svjetovnih napjeva. A ono što mi je posebno drago je za istaknuti je ansambl vokalisti Lada, dakle muški pjevači iz Lada, njih 17 plesača koji izvrsno pjevaju, su formirani u jedan muški tradicijski zbor sa dva kantadura istaknuta pjevača na dvije strane tog zbora i to je jedan projekt koji imam osjećaj će prijeći granice Hrvatske, upravo po toj svojoj specifičnosti. Ti ljudi koji nisu porijeklom iz Dalmacije su, eto, kroz suradnju sa mnom uspjeli taj zvuk polako pridobiti. Bila nam je namjera dovesti ih ove godine, ali eto, nismo uspjeli. Vjerujemo da ćemo dogodine, naredno, Bog, da. Ne mora biti dogodine, može biti između A Cappella. Apsolutno. Apsolutno. Evo, mi baš imamo sljedeći mjesec par koncerata, mislim da je jedan u Zadru i drugi je na Krku i tako. Znači, oni aktivno to sve skupa rade, ali uvijek ističeno, oni su plesači prvenstveno. Dakle, zbog toga su primljeni u taj nacionalni ansambl, ali su isto, u isto vrijeme vrhunski, dakle, izvođači koji vole pjevati i to jako dobro rade. Među mnogim pjesmama koje si obradio je i pjesma Smjeta, koju je lani pjevala ženska klapa Dišpet na Klapeli, pa će nam Ivana pustiti sad snimku sa prošlogodišnje izvedbe. Oh,
Bila je to klapa dišpet na prošlogodišnjoj aklapeli. Ivana nas je prekorila da smo mogli nešto zabavnije, ali ovo je u stvari svadbena pjesma. Da, ovo je svadbena pjesma i to je najtužniji moment ženi u životu. Dakle, moment kad se od majke, od kuće dijeli i onda je, zato je tako, ima sentimentalna, melankolična i na neki način tužna. Ali je, sigurno će neki Mlječani pripoznati, znači način kako taj glas zavija onako. Ja sam želio da ostaviti baš taj ženski pjev, neka ostane onako prepoznatljiv. I znam danas sigurno 15 ženskih klapa koje imaju na svom repertoaru i koje sad tako s velikom radošću izvode. Uz cijeli taj posao nađeš vremena i pomagat klapama. Da. Ne vodiš sad niti u jednu potpuno, nego si onako... Ne vodim, ali recimo nije problem otići kod Klapevića C na probu Novi Vinodolski. Nije mi problem otići u Dramalj kod Svete Jelene ili u Daruvar kod Stantori, jedna nova ženska klapa koja izvrsno radi. Dakle, Daruvar, Novi Kraj. Ili, ne znam, na Brač, u Bol sa mojom racijerom. I u Šibenik sa Rečinom. I tako, dakle, u Karmel, jedna krasna klapa iz Turnja kod Biograda isto. Dakle, često i surađujem na način da pišem za te ljude, ali onda pišem baš za te pjevače, ne pjesmu, nego pišem baš za njih. Tako da oni, pokušavam te njihove glasove na neki način istaknuti, ono što je posebno za njihove glasove. Čekaj, ili obrađuješ ili i komponiraš? Manje komponiram. Manje. Ali ima čak neki zanimljivih i tih kompozicija koje su bile izvođene i na Omiškom festivalu, u toj večeri novi skladbi, gdje vladaju neprikosnovo autoriteti poput Kreše Magdića, poput Dinka Fija, Ljube Stipišića, Duška Tambače. A eto, ja polako tu pokušavam malo se... Ušuljava se, ali malo onako. Mislim, ipak to su, po mom skromnom mišljenju, to su genijalni umovi. Jer, ne znam, mnogi od njih pišu i glazbu skupa i tekst i stvarno su, vidiš tu veličinu kroz njihov taj glazbeni izričaj. Ja sam više ovako umjetnički udaren i mora me nešto inspirirati da bi nešto napisao. Ali ima krasnih momenata. Recimo, prošle godine je zbor Ivan Filipović, jedan naš možda i ponajbolji komorni zbor iz Zagreba, izvodio jednu moju skladbu Zite, inspirirano Podnevom u Braču. Podnevom u Bolu i baš smo u toj skladbi, recimo, u taj zvuk cvrčka i nekakva cijela onomatopeja oko toga je izazvala da na koncertu koji su imali u Hrvatskoj akademiji, prvom koncertu u našoj Hrvatskoj akademiji, da izazove velike kritike. I jako lijepo su se o tome naši glazbeni kritičari izjasnili. Kad govoriš o spomenuo si zbilja velika imena u klapskom pjevanju, a u Dubrovniku je to neprikosnoveni Krešo koji zbilja... Apsolutno. Ono, svaka druga, u svakoj drugoj klapskoj pjesmi, svakoj trećoj što se reče... Ali s potpunim pravom. S potpunim pravom, mislim, to je toliko vrijedno i ono kad se baš počneš pitat što, kako nakon Kreša, pojavljuje se evo, u Dubrovniku Stasa i mlađa, koja je to, četvrta generacija? Da, četvrta. I to vrlo ohrabrujuće. Vrlo, ja sam apsolutno zapanjen sa tim dubrovačkim klapama, jer imamo tri dubrovačke klape koje prvu godinu su dvije bile, a drugu i treću klapelu, tri dubrovačke klape koji s potpunim pravom su tu. Oni nisu tu kao slučajno domaćini. Kao po vezi. Ma ne. Domaći teren. Ne, ovdje nema veza, ne prolazi na ovom festivalu. I Subrenum, i Linđo Fa, i posebno mlada klapa Kaše su se apsolutno dokazali kao vrhunske klape i imaju pravo mjesto na ovom festivalu, jer mogu i s ponosom istaknuti ne samo za ovaj festival, nego bilo gdje, jer su to zaslužili. I ne možemo ne spomenuti sad i mladog voditelja klape Kaše koji je već obradio veliki broj. Je obradio, opet, to je ta mladost koja me fascinira. Kad sam malo spominjao onu splitsku klapu Mriža, koja i sama istražuje, tako i Vicko, donio je u klapski svijet jedan novi glazbeni svijet, Konavala, Župe, dakle ne gradski dubrovački svijet, nego vangradski dubrovački svijet, ali na klapski izričaj i to vrlo na jedan način koji je publici vrlo zanimljiv, a i pjevačima koji to vidiš po njima
se to s radošću i na pravi način izvode. Evo, dva prva tenora su već prošla, dva brata su tu i ne vidi se da je to išta lošije od prošle godine na plaće. Tako da, vrlo, vrlo, vrlo pozitivan, dobar rad koji, eto, na Klapeli ima svoju afirmaciju, ali rad njihov osobni i istraživanje je zalog svemu tome skupu. Da, i sad su, zbilja su često prisutni u Dubrovniku kad je klapsko pjevanje u pitanju, u raznim prigodama. Zbilja su neumorni. Što se toga tiče. Ja bih želio da se Korčula malo ponovo aktivira. Yes. Oni su svoje vrijeme bili onako perjanica tog klapskog pjevanja. Yes. I sad su tu, međutim, voda taj turizam i to sve skupa ipak na nekoga ima i pozitivne, na nekoga nema baš pozitivne utjecaje, ali vidim, eto baš kad sam spomenuo malo prije Lumbardu, koji sam bio prije, u prošlu srijedu, nakon toga zamolili su me jedna mlada klapa iz Lumbarda da ih poslušam i bio sam zapanjen kako su bili spremni mi se onako dokazati i pokazati mi šta oni to sve znaju i vidim u njima neku perspektivu također ovog tipa klapskog pjevanja o kojem mi govorimo, dakle to je a kapela pravog klapskog pjevanja. Juče i prekjuče, više prekjuče nego juče, primijetio sam na u inače polupraznom kazalištu gdje je bila prva dva koncerta. Zašto je poluprazna, moglo bi se o tome bio poluprazno, mogli bi se o tome razgovarati, ali primijetio sam značajan broj turista, stranaca. Očito je a kapela pjevanje u svijetu popularno kao kategorija, bez obzira koja vrsta pjevanja, koja vrsta ovoga pjevanja je u pitanju. Ljudi, taj ljudski glas i to mu najprirodnije slušati i sve skupa, dakle, i kad čuje tu dobru harmoniju, lijepo posloženu, timbre glasova koji uhu gode, moraš reagirati. Imali smo, evo, jedan od najvrijednije naše publike bili su i članovi međunarodnog žirija Vinskog festivala i veliki kontakti su se ostali među nama. Ja očekujem čak i neke pozive preko njih za neke od naših klapa, jer to nam je najbolja naša reklama u svijetu. Ali imam od njih jednu ozbiljnu primjedbu. Aha. Na koju pokušavam utjecati već, mislim, već par godina, ali me ne sluša niko. Uh-huh. Trebamo im prevesti tekstove. Dobro. Jer oni razumiju sentiment pjesme, koja je često u klapskoj pjesmi dalmatinskoj tuga, bol, krik, neuzvraćena ljubav, ja bih rekao. Pa i gubitak i odlazak u svijet i tako razne ove nekakve teške životne situacije. Ali onda oni inziciraju koja vrsta boli. I zato mislim da bi im trebalo, ako ništa drugo, na papiru dati tako da mogu pročitati o čemu tenor pjeva. Uh-huh. Jer onda će im doživljaj biti potpuniji. Ma, slažem se s tim, slažem se da pače, ali ono što si rekao malo prije, dakle, taj sentiment su pokupili. Odmah su ga osjetili. Tako je, i to je vrlo bitna stvar. Nekad možeš imati tekst i sve skupa, a da ti opet nešto što se tamo događa nije jasno, ali ovdje je, eto, bar taj sentiment, a naša poruka je vrlo jasna u svim tim situacijama. I to je ono što tu klapsku pjesmu opet čini posebno. Dakle, slobodno izražavanje i pokreto, kad vidiš te pjevače, nisu oni dirigenti, dakle, on svoju dušu nekako nudi, onako, evo ti je, izvoli, ovako ja to osjećam, evo moje ruke idu, putuju prema tebi, šalju ti ono što ja osjećam. Spomenuo sam malo prije, bilo je kazalište poluprazno. Svi mi kad pričamo i kad slušamo druge, svi se slažemo da je to izvrstan, perfektan, glazbeni, izvorni glazbeni izričaj. Ja ovako prepotentno nekad rečem da je to najvrijedniji izvorni glazbeni izričaj u Hrvata, onda su oni ovako klimaju glavama muziku rozi, kao što se ti petljaš u to. Ali meni najdraži, pa sad nekad ne bude. S tim se slažem, ali ima još prekrasnih drugih stvari. Svjesni smo značajnog interesa i stranaca i tako dalje, ali koda se sramimo, koda nedovoljno je prezentiramo, nudimo, nedovoljno je izvodimo. Recimo, u Dubrovniku godišnje prođe, kažu, 2,5-3 miliona stranaca. Ja nisam godišnje prođe kroz Dubrovnik, na ovaj ili onaj način. Kao turisti, da. Ne kao poslovni ljudi. I ja nisam siguran koliko njih čuje klapsko pjevanje onako kako ga je zaštitio UNESCO.
Pa neka nam bude to i misija. Naša misija neka to bude da na taj način širimo dakle, tu nekakvu informaciju o nama. S najboljim primjerima. Ovo je jedan od takvih primjera. Jer, mislim, šteta je biti u ne samo u Dubrovniku, nego u Trogiru, u Splitu, bilo gdje da dođu. Turisti da čuju samo onu fish piknik verziju krapskog pjevanja. Da, to nije dovoljno. I to je lijepo. Zabavno je i tako sve. Apsolutno, tako je, tako je. To vezuje ovako za neke ugodne momente, ali nije prava stvar. A eto, već kad govorimo svijet, kad spominje svijet, možda bi bilo dobro vrijedno istaknuti činjenicu da smo mi ove godine kao festival dobili službeni logo UNESCO-a. Dakle, kao pokrovitelja dakle, ove manifestacije. A to ipak nešto govori. Govori o organizatoru Dubrovnik Partneru koji je to vrhunski odradio. Dakle, 3 godine upornog, dakle, prepiske između ureda u Zagrebu i ureda u Parizu su urodile da dobijemo, dakle, službeno, ne da kopiramo taj znak sa interneta, nego da dobijemo priznanje od njih da smo festival, da se smije koristiti. Apsolutno. Da smo festival koji to zaslužuje. U gradu UNESCO festival što bolje. Što bolje. Znači, neka sljedeći potez bude, ajmo malo još te ljude bolje informirati, ajmo im tekstove prevesti, ajmo ih zaintrigirati, ajmo probati nešto možda ljeti napraviti. Da, i organizirati koncerte koje će oni kroz moći godinu. Tijekom sezone. Da. Svaka čast svim velikim skladateljima, svjetskim i orkestrima i tako dalje. Ali zašto onda recimo nema, zašto ne bi bilo klapa na, odnosno klapskih koncerata, klapskog pjevanja i na ljetnim igrama. Apsolutno. Jedno od najboljih pozornica u Kneževom dvoru. Eto mjesta. Što se barem akustike tiče. Da, i ugođaja. Ugođaja i klapa baš stoji u tom prostoru. Ona se može fino izraziti i publiku najbolje zaintrigirati da uživa u svemu tome skupa. Treba li je dodatno zaštićivati klapsko pjevanje od često agresivne komercijalizacije, estradizacije? Ja ne bih. Ja se u to ne bi upuštao jer svaka akcija bi nekako po meni značila da mi kao priznajemo nečiju krivnju, a ovdje nema krivnje. Dakle, mi možemo samo dokazati i pokazati svojim pravim primjerima koji je jedan od najboljih je stvarno a cappella. Ne ističem to zbog toga što sam ja u svemu ovome skupa, ali imam iskustva sa raznih hrvatskih smotri i festivala i načina kako su one organizirane, kako su prezentirane. Ovo je daleko sigurno najkvalitetniji način kako taj proizvod, dakle tu vrhunsku tradicijsku glazbu predstaviti i svijetu pokazati. Evo još da uvjerimo gledatelje da napune onaj drugi dio kazališta. Iako malo prije smo pričali, nekako kazalište mi nije baš ambijent klapskog. Previše mi je baršunast i drvena, nekako mi klapa više leži u kamenu. Tako je, ja bih rađe također izabrao kamen. Međutim, opet nekako mi je simpatičan mi je taj prostor Marina Držića. Nije veliko, nije preveliko. Komoran je. I ono kako smo vidio od našeg prvog susjeda krenuli. I to ono, ti si mene fascinirao uopće sa tim tvojim razmišljanjem. Puno ljudi ne razmišlja način kako nas dvojica razmišljamo, a vrlo slično isto razmišljamo u klapskom pjevanju. Klapa je krug, klapa je centar. Stavit ćemo klapu u centar, klapski pjevači će ih slušati dok oni pjevaju isto kao i publika. I to im je najveći žiri na svijetu, to im je najveće poticaj da krasno pjevaju. Eto, to smo postigli. Dakle, to je a cappella. Dakle, to je ono što već među klapskim svijetom je zaživilo kao pojam a cappella. To je onaj način bez ikakvih velikih govorancija, bez ikakvih velikih najava i išta. Samo čista pjesma, čista duša, taj osjećaj koji oni prenose i mislim da imamo proizvod. Jučer smo mogli primijetiti kako bi koja klapa zapjevala, onda su ovi stranci na večeri. Uh-huh. Za njima po klarisi odmah se micali, šetali i slušali. Prema tome, očito ima prostora, obećavajuće je budućnost klapskog pjevanja, prvenstveno zahvaljujući činjenici da se pojavljuju mladi, kvalitetni. Bez mladih nema ništa. I pjevači, i skladatelji, obrađivači i tako dalje. Pojavit će se i tekstopisci. Joško, eto, iskoristili smo ovu priliku tvoga boravka u Dubrovniku na trećoj a cappelli.
spomenut ću još jednu magičnu riječ prije nego što ovo zove Lijerica. Zato javno ću spomenuti, zato što smo se nešto dogovorili pa da ne zaboravimo. Očito i ona predstavlja jednu važnu etno bogatstvo ovih krajeva i Mediterana, pa ćemo apsolutno o tome u budućnosti nešto. I na nova buduća krasna priča, dubrovačka priča, dubrovačkog kraja, hrvatska priča, mediteranska priča. Dakle, krugovi koji se šire, a centar svega je to glazbalo, magično glazbalo koje ovaj kraj dobro poznaje. Eto, pomalo smo, pričajući o glazbi, više pričajući, manje slušajući glazbu, se primakli kraju naše današnje emisije i da ne bi ostalo na našim ipak suhim riječima, Ivana će nam pustiti snimku opet sa prošlogodišnje aklapele, jednog meni fascinantne klape koja je gostovala na prvoj i drugoj aklapeli, a to su Bunari iz Vodica. Joško, hvala ti lijepa. Ako ćeš još nešto o Bunarima reći kao najava. Pa evo, opet spomenuti tu vezu sa crkvenim pučkim pjevanjem. To su mladi ljudi, vrhunski pjevači koji su iznikli iz njihovog obećaja crkvenog. Dakle, oni su svi čuvari Božeg greba, dakle žudije takozvane. I odatle su krenuli u glazbeni svijet, u klapski svijet i vrhunska su klapa. Pa eto, dragi gledatelji, opraštamo se od vas uz pomoć klape Bunari. Joško, hvala ti lijepo na gostu. Hvala i tebi. Jedno jutro prvo zore, kad sam ode prolazio, ja pogledam uz prozore, ne bi dravu tu vidio, ja pogledam. Bogom Bunarice iđe na more, nećeš me vidjeti za 4 godine. Bogom Bunarice iđe na more, nećeš me vidjeti za 4 godine. Tu ja vidim golubicu, milo lice umivala. Vada lišca svoga, cviće svoje zalivala. Isto vodom lišca svoga, cviće svoje. Zbogom Bunarice iđe na more, nećeš me vidjeti za 4 godine.